Evo, zahvaljujem se, ja vas lijepo također pozdravljam. Apsolutno i u vidu najave i samog premijera za vladine mjere, naš doprinos i prema i koalicijskim partnerima, ali prije svega i prema vladi, sigurno da ima sa ciljem upravo, kao što i kolegica Suzana rekla, da očuvamo standard građana s obzirom na rastuću inflaciju, ali i gospodarstva s obzirom na sve veće i u najavi, ali i trenutne cijene energije koje sigurno onda imaju kao efekt i naravno poskupljenje samih proizvodnih procesa, odnosno usluga, ali i onda to prelijevanje na građane. Dakle, jedan, kada govorimo o električnoj energiji, dakle, ja ću vam ovdje iznijeti za plin, što sam nešto neki dan već i govorio, drugi dio je električna energija. Svjesni smo kretanja na tržištu, svjesni smo da i ako imamo svoju tvrtku energetsku koja ima velik udio vlastite proizvodnje, ali s obzirom na i ove hidrometeorološku godinu, sigurno da se povećava ovisnost i o uvozu, ali i o plinu i ugljenu kao sredstvom za proizvodnju električne energije, što posljedično dovodi do rasta cijena. Naš prijedlog konkretno je da se osnuje određeni fond iz kojega će stajati država, odnosno koji je država, koji će dati jamstvo opskrbljivaču, odnosno HEP opskrbi, da nudi petogodišnje ugovore sa fiksnom cijenom struje. Model koji predlažemo, koja bi bila cijena, je 50% prosječne cijene struje u zadnjih 5 godina i 50% trenutne tržišne, odnosno trenutne cijene po kojoj HEP po svojim izračunima nudi. Što bi time dobili? Prije svega, naravno, ako uzmemo u jednostavnu matematiku da je neka cijena bila u zadnjih 5 godina 50, a danas je 200, 250, to znači 25 od prošle cijene i 125 ili 100, odnosno od sadašnje, pa da dođemo do nekog 60% iznosa onoga što se trenutno nudi. Razliku, ideja da se namiri opskrbljivač iz onoga kada struja bude niža. Znači, kalkuliramo da će za 2-3 godine ulaskom i LNG-a i povećanjem obnovljivaca, a i boljim hidrometeorološkim godinama što se tiče hidroenergije, cijena biti niža i da na taj način se to izravna. Naravno, ako to ne dođe do toga, zato tu stoji jamstvo, zato su državno, koje onda treba pokriti i u krajnjoj liniji i financiranje takve energije. To prije svega treba biti upućeno prema svim onim ustanovama koje danas, znači govorimo o školama, zdravstvenim ustanovama i drugima, socijalnim ustanovama koje imaju problema sa opskrbom električne energije, a time i jedinicama lokalne i regionalne samouprave, pa u krajnjoj liniji i samoj državi, ali i otvoren model za sve poduzetnike koje ona točno mogu raditi kalkulacije za cijenu proizvodnje, koliko im je u sljedećih 5 godina, koliko, što to znači u inputima i na koji način onda ne dovoditi do prelijevanja. Naravno, tu se trebamo i ograničiti, ukoliko značajno cijena proizvodnje električne energije padne, da onda i njima padne ta takozvana fiksirana cijena, dakle maksimiziramo sami profit. To je način na koji država možda u startu i kroz jamstvo i kroz određene kreditne linije stoji iza opskrbljivača i u konačnici iza svoga gospodarstva. Drugi dio, kao što sam rekao već neki dan oko plina, dakle regulirati proizvodnju cijene plina i osigurati da domaća proizvodnja iz ininih bušotina ide građanstvu po unaprijed utvrđenoj cijeni koju je HERA već sada odredila za opskrbljivače, dakle od 41,08 eura po megawatt satu, maksimalno toj cijeni, s obzirom na ove događanja, očigledno da bi to bilo čak i duplo veća cijena od onoga što su oni prodavali, tako da time, a možda i četverostruka od onoga što je proizvodni trošak, time bi onda omogućili dodatni fiskalni kapacitet koji sada koristimo i subvencioniramo građane da se prenese na gospodarstvo u određenim vidovima. Također bi opskrbljivačima omogućili da tu ne rade sa gubitkom koji oni nemaju gdje, nego taj gubitak isto u nuđenju svoje cijene prenose na gospodarstvo i oslobodilo bi se taj pritisak. To su dvije konkretne stvari koje se tiču same energije. Naravno, što se tiče inflacije, prijedlog je, i to smo već nedavno komunicirali, da se AZTN uključi i svi mehanizmi nadzora oko kreiranja samih cijena, što se tiče trgovačkih marži, što se tiče proizvođača, da se vidi kalkulacije cijena. Ako su određene cijene rasle, inputi 20-30%, da sigurno ne mogu određeni ili
trgovački lanci ili proizvođači, pogotovo kad govorimo o nekim oligopolima, šećera, ulja, jer znamo da imamo malo onih koji ili uvoze, koji su distributeri ili koji proizvode, ne mogu cijene biti opravdano svugdje isto 50%. Ako se tu došlo do nekih udruživanja, da li prešutno, da li stvarno dogovorno, onda tu AZTN mora reagirati jer su se formirali karteli. Dakle, ne može nam niko objašnjavati da neke cijene rastu i do 100%, a pogotovo ako su inputi bili vezani za prošlogodišnje repromaterijale, sjetvu i što god već. Nadalje, samo bih podsjetio na dva dodatna prijedloga koje se mogu koristiti, koje smo iznijeli na ljeto našim koalicijskim partnerima, a to je skraćivanje radnog tjedna, znači na 36 sati radni tjedan, uz sve ostalo da ostane isto, gdje bi se možda uz preraspodu radnog vremena, tamo gdje je to moguće, omogućilo da se radi četiri dana u tjednu, onda peti dan, bez obzira koji je bio neki to i petak, ne bi se radilo i time bi se smanjili troškovi same grijanja prostora i svega onoga što nam dolazi. I naravno, što se tiče fiskalnog rasterećenja, potencijalnog prijedlog za liberalizaciju stope poreza na dohodak, da jedinice lokalne i regionalne samouprave, odnosno gradovi i općine same odlučuju koliko će građanima biti porez na dohodak. S kolegama iz ministarstva, to je čak i rečeno da tehnički je moguće kroz uvođenje negativnog prireza. Naš prijedlog je bio što se tiče ove samog osobnog odbitka. Dakle, moguće da neka općina se odrekne svog prihoda poreza na dohodak, to znači na prosječnu plaću i gotovo preko 100 eura ili 1000 eura veća primanja, naravno sukladno fiskalnim kapacitetima. Evo, to su s moje strane konkretno, sad bih zamolio kolegu Heraka da vezano za njegov dio.